Kriminal bivše vlasti postaje predmet i unutar stranačkih izbora u HDZ-u. Glavno pitanje za Darka Milinovića i Jadranku Kosor ipak je kako je dojučerašnji outsider i bivši šef policije i tajnih službi Karamarko postao favorit velikih igrača. Domagoj Ivan Milošević objavio je da dobiva prijetnje. Vrlo čvrsto uvjeravaju, da ne kažem prijete, tko kome kako mora glasovati i dati podršku. Znate za kog se zadnje vrijeme izjašnjavaju različiti predsjednici županijskih odbora.